Ovaj psić za vuču ima 12 godina, ali uporno vuče sa sve većim naporom protiv vjetra i snijega. Veliki ledeni blokovi, vjetar i valovi stalno mu stišću vrat. Prijatelji psa laju besno iza njega, bodreći ga. Možda je pomaknuo nebesa i ledeni blok se približava obali. I uspjeli su. No, takav hrabar psić bio je krhak i bolestan kao dijete. Ovo je film temeljen na istinitoj priči. Unatoč suprugovim prigovorima, supruga je odlučila brinuti se o njemu. Vremenom je psić postajao sve bolji i bolji, a čak je imao i malo previše energije. Kao tvoj pas. Pravi probleme za vlasnika kada nema što raditi, treći okolo s nečim u ustima. Čak i ako je zatvoren u ograđenom prostoru. To nije pomoglo. Počeo je kopati rupe, a drugi psi su izgledali tako zbunjeni da su krenuli za njim. Ubrzo bježi. Slijedi trag i uskoro presreće Sepalu usred treninga. Uništio je urednu i organiziranu povorku. Sepala nije imao izbora osim zaključati ga u malu tamnu sobu. Ali, kao djed svih haskija, nije se lako predao. Pronašao je rupu u ventilacijskom kanalu i našao način da dođe do stola. Kada se suočio s preprekom na putu do uspjeha, srušio ju je bez straha. Penjao se kroz poliče do krovnih greda. Nije trebalo dugo da pobjegne iz zatvora. Sepalina je supruga s čuđenjem gledala kako pas uspijeva pobjeći iz kabine. Ovaj put, međutim, Sepala je bio bijesan. Poklonio je psa prijatelju u novom domu. Pas je stalno mislio na svog starog vlasnika. Jednog dana konačno je odlučio. Skočio je kroz prozor i van. Pratio je poznati miris sve dok nije prekinuo Sepala koji ga je trenirao. Pokušao je uhvatiti psa, ali ga je pronašao ozlijeđenog. Sepala se pripremio da ga vrati na liječenje. No, na njegovo iznenađenje, pas je trčao ravno prema naprijed. Vidjevši koliko je uporan pas, Sepala je odlučio da će ga staviti na zadnje sjedalo kako bi ga isprobao. Međutim, na putu natrag, iznenadio se kada je vidio da je pas nevjerojatno brz. Stoga ga je premjestio u prvu liniju. I tako, nakon kruga za krugom premještanja prema naprijed, konačno je došao do čela. Žena je bila oduševljena vidjevši kako se jednom boležljiv pas, koji je bio gnjavaža njezinog supruga, sada pretvorio u vodećeg psa. Sepala je bio oduševljen da joj to kaže. On nije pas za vuču saonica, on je vodeći pas, rekao je. Također mu je dao ime Togo. Prošlo je 12 godina. Te godine grad je pogodila difterija. Sva djeca u gradu bila su pogođena bolešću. Stopa smrtnosti bila je gotovo 100%. Serum koji bi mogao izliječiti virus bio je udaljen 430 km u gradu. Sva će djeca umrijeti ako serum ne bude vraćen na vrijeme. Sepala je predložio uporabu saonica za vraćanje seruma. Bilo je preopasno transportirati ga avionom. S obzirom da se približavao snježni metež jednom u stoljeću, gradonačelnik je htio da Sepala obavi posao. Međutim, Sepala nije odmah rekao da. Togo je bio star. 12 godina je ljudski ekvivalent starosti. No, te večeri, gradonačelnik mu se obratio. Zamolio je Sepalu da spasi djecu. Konačno, bio je najbolji vozač saonik u gradu. Kako bi spasio djecu, Sepala je uzeo Toga i odlučio krenuti. Svi u gradu došli su do ruba ceste da ih isprate. Poštovali su Sepalu i Toga. Nakon što su napustili grad, Togo je odveo Sepalu u oluju snijega. Na pola puta niz brdo na -50 stupnjeva, utrka saonicama je trčala niz planinu. Vjetar je bio tako jak da nije mogao vidjeti put ispred sebe. Tada se Togo odjednom zaustavio kako bi signalizirao da je gospodar u opasnosti. Ispred njega bio je ponor. Hitro je bacio kuku, uhvatio pik i skočio van. Ali inercija je bila prevelika i bio je vučen niz saonicu. U zadnji čas zakucao je željeznu kuku u snijeg i zakačio je za planinu. Preživio je jedan čovjek i 10 pasa. Ali sada su još uvijek mogli pasti u ponoru u bilo kojem trenutku. Togo lice je mirno. Počinje trčati natrag. Pod njegovim zapovjedništvom, psi koji su već bili u rasulu, počeli su se kretati na uređen način. Saonicu su povukli zahvaljujući naporima pasa. Sepala je u tom trenutku bio olakšan. Njegove su šape krvave jer je pokušavao zaustaviti saonicu i spasiti svog gospodara. Ali čak i tako, nisu se puno odmarali. Kako bi spasio djecu, Sepala je odlučio staviti svoj život na kocku prijeći ledenjak Norton Sound. To bi im uštedjelo 145 km puta. Ali čak i zimi let preko zaljeva još je uvijek izrazito opasan. Klizanje saonica uzrokuje sve češće pucanje leda. Psi počinju paničariti. Ali nema povratka. S Togom koji vodi put, krenuli su putem. Gotovo je 50 stupnjeva ispod nule. Vjetar puše brzinom od 80 km/h. Gradonačelnik je odlučio poslati njihovu priču novinama. Cijela je zemlja bila šokirana. Svi su bili fokusirani na utrku protiv vremena i života. Vlasti su odlučile poslati tim sa sankama kako bi skratili vrijeme prijevoza. Ali malo su znali da je Sepala prešao preko leda u zaljevu. Njegova brzina daleko je nadmašila njihova očekivanja. Ako Sepala ne bi uspio sastati se s timom, sva njihova nastojanja bila bi uzaludna.
Nakon što je putovao dan i noć, Sepala je bio iscrpljen i morao se osloniti na Togu da vodi put. Tim koji je bio na odmoru ga je pretekao. Čujući lajanje, Tim se okrenuo da pogleda. On ih sustiže, ali Sepala je u lošem stanju uma. I s olujom koja bjesni, ne može čuti nikoga kako viče iza njega. Mogao je samo promatrati kako Sepala nestaje u oluji. A onda je Togo osjetio da nešto nije u redu. U oluji Sepala se ponovno okreće. Serumu koji je spasio dijete konačno je dostavljen. Povratak putovanja započinje. Kako bi uštedio vrijeme, Sepala ponovno izlazi na puknuti led. Led se počinje brže raspasti kako se Song kreću. Togo vodi Tim u ludom trku. Ali led se počinje raspasti od napornog trčanja. Ne izgleda dobro. Burno more podiže ogromne ledenjake. Kad su bili na rubu pada u more, Togo ih očajnički izvlači iz opasnosti. Ali tada se dogodila nesreća. Veliki ledeni blok udario je u led. Sepala šalje pse koji bježe. Pukotine u ledu ih progone. Kopno je tik iza ugla. Napokon će uspjeti. Ali tada Togo stane. Zarobljeni su na ledenjaku samo nekoliko metara od kopna. Sepala vadi željeznu cijev i zabijaju u led. Onda je uzeo Toga i rekao mu žao. Zatim je Sepala bacio Toga preko mora. Togo zna što mu znači gospodar. Dolazi do obale i očajnički vuče naprijed. Ali ogromni ledeni tokovi. Uz vjetar i valove. Zatežu njegov vrat iznova i iznova. Preteško je. Vuče svom snagom. Čini se da zaboravlja da ima 12 godina. Njegovi drugovi laju iza njega. Povlače ga naprijed. Ledeni tok se približava obali. Sepala viče psima da pretrče ledeni tok. Sepala skoči preko sebe. Konačno su van opasnosti. Sepala je vrlo zahvalan svom starom prijatelju Togu za njegove napore. Stigli su na postaju kočije radi kratkog odmora. Ali kada je žena na postaji vidjela Toga, nije mogla suzdržati suze. Sepala ju je pitao što nije u redu. Rekla je da pas umire. Sljedeći dan na cesti. Sepala je htio da Togo sjedne na Song i odmori. Ali on se opirao i čvrsto stajao u vodećoj poziciji. Jer je bio jedini koji može sve sigurno vratiti natrag. Sepala nije imao izbora nego da Togu nastavi voditi grupu. Naporno se penju preko planina. Rizikujući svoje živote da siđu sa vrha. Ali mećava je postajala sve gora i gora. Sepala više ne može vidjeti gdje je cesta. Pristupio je Toginoj strani. Sva nada je na Togu. Togo je bez problema vodio grupu naprijed. Nastupila je noć. I snijeg postaje sve teži. Ishlapio. Sepala se srušio na Song. Kada se ponovno probudio, shvatio je da se Tim više ne kreće. A Togo je na tlu. Iscrpljen. Dug put. Dan i noć su ostavili posljedice na ovog starog prijatelja u njegovim posljednjim godinama. Baš kad je Sepala bio bespomoćan, iza njega se zasvijetlilo. Ispostavilo se da je Togo već doveo Tim do kočije. Završili su najteži dio utrke pasa. Serum se i dalje prenosi od vučeg vodiča do vučeg vodiča. Gunnar je primio zadnji štafetu i dostavio Serum u grad. Djeca su konačno spašena. Ali Togo je ležao kod kuće. Umirao je. Sepala je krivio sebe i jecao svojoj ženi. Trčao sam ga do smrti. Možda je bilo blagoslov od Boga što je Togo preživio, samo je ozlijedio prednju šapu. Sepala ga je ostavio kod kuće nakon kratkog oproštaja. Gledajući leđa svog gospodara, Togo više nije mogao zadržati suze. Nijedan oblik zatočeništva ne može spriječiti srce da prati svog vlasnika. Čak i s haromom nogom nastavit će dalje. Sepala se okreće da pogleda. Čini se kao da je vrijeme stalo prije 12 godina. Togo se nikad nije predomislio u tih 12 godina. A Sepala je napokon shvatio. Togo ne želi slavu ili saonicu. Sve što je želio bilo je biti sa svojim gospodarom. Proveli su najbolje vrijeme zajedno. Kasnije, Togo je postao otac. Ljudi iz cijelog svijeta dolazili su ga vidjeti i nadali se dobivanju Togovog potomstva. Možda je vaš haski potomak Toga. Kasnije, Togo je umro. Sepala uvijek vidi Toga na brdu kad god ide na trening. Psi su najvjerniji prijatelji čovjeka. Iako njihov život je kratak, morate vjerovati da će provesti svoj život bdijući nad vama. Ne zaboravite se pretplatiti na moj kanal. Vidimo se idući put.